jednom davno u jednom malom engleskom gradiću živio je svećenik po imenu George Thomas. I jednog jutra na putu prema crkvi u jednoj maloj uličici sretne jednog dječaka. Dječak je imao u ruci neku krletku i neke ptice. Dobar dan, dječače, kaže mu svećenik. Dobar dan. Šta to nosiš? Kaže, evo vidite, nosim krletku i neke ptice. Pita ga svećenik, a čemu ti služe te ptice i ta krletka stara? Ništa. Evo, igraću se. Zanimljivo, kaže svećenik, kako se netko može igrati pticama i krletkom? Može, kaže dječak. Jednostavno ću se zabavljati, igrati na način, recimo da ću jednoj od ptica slomiti nogu, drugoj neću. Pa ću vidjeti kako će se ponašati. To će baš biti zanimljivo. Kaže svećenik, zanimljiva igra. Onda, pa recimo, počupat ću ih krila, slomit ću im, ne znam. Zanimljiva igra. A šta ćeš, dječače, napraviti kad se prestaneš igrati? Kad ti to više ne bude zanimljivo? Ništa. Jednostavno ću te ptice ubiti. Zanimljivo, kaže svećenik. A kako bi bilo, dječače, da ja od tebe otkupim te ptice? Kaže mu dječak, pa šta će vam to? To je stara krletka. Ptice su stare i čak ne pjevaju. Nije važno, kaže svećenik. I da dječaku 10 funti, dječak presretan, uzme funte i odleti niz ulicu. Svećenik uzme krletku sa pticama, dođe do nekog parka u gradu i pusti ptice na slobodu. I tako sa tom praznom krletkom uđe svećenik u crkvu. Naravno da su se vjernici pitali šta će starom svećeniku, dobrom, plemenitom čovjeku, stara krletka. I on im ispriča priču koju ja, evo, danas večeras pričam. Međutim, priča ide i dalje. Jednog dana Isus se spusti s Edemskog vrta i sretne Sotonu. I Sotona mu se počne hvaliti. Nahvatao sam puno ljudi. I pita ga Isus, dobro, šta kaniš s tim ljudima? Igraću se. Isus kaže, zanimljivo. Kako se netko može igrati s ljudima? Može, kaže Sotona. Mogu. Naučit ću ih lagati, varati. Naučit ću ih proizvoditi oružje. Naučit ću ih se kako će se tući sa tim istim oružjem. Zanimljivo, kaže Isus. I kaže, naučit ću ih kako će brat ubijati brata. Kako ćemo lagati jedne druge i živjeti u prevari, u laži, u licemjerju. A Isus mu na to kaže, a šta će biti jednog dana kad se ti prestaneš igrati, kad ta igra ne bude više zanimljiva? Sotona mu govori, pobit ću ih, sve ću ih pobiti. A Isus mu na to odgovori, a kako bi bilo da ja od tebe otkupim te ljude? Šta tražiš za uzvrat? On mu kaže, tražim tvoju krv, tvoje suze, tvoj život. Isus mu na to odgovori, pristajem. Tako je Isus pristao dati svoj život za nas, za svoj narod, za ljude.
zašto mi ni riječi nisi progovorio. Samo jednu jedinu riječ. Tu riječ više nikad ne bih zaboravila. Ta bi riječ, pa i ona najmanja, bubnjala u mojoj duši cijeli moj život. Ali mi je zato na ovom mom rupcu ostavio sliku svoga lica. Tako zornu. Na njoj se sve vidi. I krv. I rane. I znaci koji su ga ponižavali. Samoću nema. Na tom je mjestu rubac tako, tako netaknut i tako čist. Kad se malo bolje zagledam, kao da s te bijeline zrači, onaj topali, predivan, plavi pogled, što te obuzme tako snažno da mu više ne možeš odoljeti. Isus. Zašto mi riječi nisi progovorio? Samo jednu jedinu riječ. Zdravo, hrabra djevojko. Ko si ti? Šim. Šimun i Sirene, jesi li ti njegova sestra? Čija sestra, nemam ja brata. Onda si i hrabrija nego što sam u prvi mah je pretpostavio. Jer mislio sam da je Nazarećanin tvoj brat. Ma, ja vas ne poznam i molim vas, pustite vi mene na miru. Poznaš ti mene, samo me se ne sjećaš. I neću ti pričati sve o sebi, jer to stvarno ne poznaješ. Ali prije nepuna dva dana, mi smo se susreli na ulicama Jeruzalema. Čak sam te i od vojnika spasio i zaštitio njegovim križem. Pa da ti nisi onaj hrabri čovjek koji mu je pomogao nositi križ. Pa vidiš da me znaš. Djevojko, ti si hrabra. Nešto me silno u duši tjeralo i cijelo sam te vrijeme tražio kako bi ti to rekao. I na kraju, kad sam pomislio da mi je sve uzalo, pa kao da me neko uzeo za ruku i doveo ovamo k tebi. I tako sam sretan da ti mogu iskazati svoje divljenje. Ja ne znam o kakvoj vi to hrabrosti pričate. Mene je srce vuklo tom čovjeku. On nije kao drugi. Kao da me je privukao da nešto učinim za njega. Pustite vi to. Sve sam ja vidio. On je vas primijetio u posljednji trg. A vi ste svojim rupcem. Upravo takvi. Počeli brisati njegovo lice.
on vas je tako gledao kao da se poznajete godinama. Kao da ste brat i sestra. Bože. Istinita slika. Prava slika. Pa to je Nazarećanin. Pa to je čovjek kojem sam ja nosio križ. A odakle vam njegova slika? Ovo mi je on podario. Nakon što su me izgurali od njega. Ništa ti onda nisi vidjela. Samo malo prije k njemu je došla neka žena i zavapila je. Sine moj! On je samo gledao u nju. Ženi su išle suze iz lice. Kršila je ruke. Vidio sam kako joj pogledom govori, iako usta otvorio nije, ali glasno sam čuo riječi. Majko, nemoj plakati. Žena je samo ponavljala. Sine moj! Sine moj! Sine moj! Jedan je od onih rimskih vojnika zamahnuo bičem da je ošine. On je svojim pogledom ukočio vojnika. Ostao je okamenjen onako sa zamahnutom rukom i bičem u njoj. Ni bič se nije njihao, sve se ukočilo i vojnik i bič. I zato glinanina kao da je stalo. I mi smo prošli kraljnika. Pogledao sam vojnika. Odjednom se opusti i protrle oči, no ispade mu bič. Poče ga tražiti, ali ga je mnoštvo poguralo te je odustao. Vidio sam majku kako je i dalje ostala na onome svom mjestu ponavljajući. Sine moj! Sine moj! I onda primijetih tebe. Toga sam čovjeka slušala dan prije pred hramom. Njegov me pogled otao i vremenu i prostoru i htjela sam ga pošto poto opet susresti. I baš tada, kad sam krenula prema hramu, sačula sam neku silnu galamu. Raspni ga! Raspni ga! Raspni ga! A nisam se baš previše ni obazirala na to, jer sam mislila da opet ubijaju neke Herodove ili Cezarove političke protivnike. Krenula sam dalje prema hramu, ali kao da me nešto vuklo među tu gomilu. I onda se naši pogledi susretoše. Ono nebesko plavetnilo njegovi oči u samome vuklo. Nesvjesno sam iz svojih njedara iščupala ovaj rubac i prislonila ga na njegovo iznakaženo lice. Oči. Jagodice. Obraze. O Bože. O Bože, koja je silna snaga išla iz tog rupca u moje srce. U moje tijelo. Ništa više nisam ni čula ni vidjela. Samo njegov pogled. Tako, dakle, sad svaćam.
Jer inače su ti Rimljani jedna stoka koju ja mrzim. Ma, oni nikome nisu dali da mu se primakne. Kušao sam te zaštititi drvetom njegovog križa kojeg sam nosio i zato sam dobio nekoliko bičeva preko leđa. A mislio sam, ona mu je bila majka, a ovo sada sestra. I kad si ostala, nakon što si mu obrisala lice, čuo sam kako govori, a opet nisam vidio da otvara usta. Vera ikona! Vera ikona! I tad me je pogledao. Naši su se pogledi susreli. Od tada ja više nema mira. Njegov pogled je izmijenio moj život. A da mi ni riječi nije rekao, ni najmanje. Ali taj pogled... Šimune... Pa nije ni meni riječi progovorio. Ali pogled... On me obuzeo i neće me do kraja moga života napustiti. Šimune, a ti Nazarećanina sigurno poznaš otprije. O ne. Samo sam kod svog prijatelja Zakaja svratio i kod njega je objedovao. I Zakaja je izmijenio. Posve ga izmijenio. To je pravo čudo. Možda njegovo najveće, a čuo sam da je mnoga učinio. A Zake je nezapamćena tvrdica. Ma da, svi smo mi židovi škrti, ali Zake je priča za sebe. Ne zamisli, nakon jednog susreta s njim, pola imanja je dao siromasima, a četvorostruko vratio svima koje je prevario. Samo nakon jednog susreta s njim. Pa dobro, Šimun, ali kako si ti onda došao na ideju da mu pomogneš nositi križ? Na nikakvu ja ideju nisam došao, Veronika. Ja sam čovjek zemljoradnik i bio sam rob. Svojim sam žuljevima sebi slobodu kupio. Pogledaj, na mojim nogama su još znaci Bukagija. I tog dana sam se vraćao sa svojih polja u mora. Jer ja još uvijek radim, iako ne bi morao. I stao sam kad je rulja krenula ispred Pilatova dvora. Bože, kuda sam baš tuda morao naići? I tad je naišao on. Točno pred mojim nogama pao je pod križ. Jedva se ustao. A jedan je od onih prokletih Rimljana mene u toj masi zapazio, jednostavno me je zgrabio i rekao, nosi! Htio sam se opeti, ali nešto mi nije dao. Uzeo sam križ. I ta su nam se pogledi susreli. Je li ti što rekao, Šimune? Ništa. Umak sam vidio da taj čovjek nije ni rob, ni razbojnik, ni politički protivnik, ni propovjednik lutalica. Taj čovjek kao da nije bio sa ove zemlje.
Šutio sam i bio sam sretan što me ni prokleti Rimljanin izabrao. O Bože! O Bože da mi je samo jednu riječ progovorio! Sve je sada u mom životu drugačije. Sve je rasplinio onaj njegov pogled. I u meni više nema mira na koji sam se navikao. A evo, sad sam i tebe vidio. I ako mu nisi sestra, ali ovaj razgovor s tobom me smiri. Idem, nešto me goni. Nešto mi govori da ću onog čovjeka opet negdje susresti ili nikad više. Ubili su ga. Vidio sam svojim očima kako ga centurion kopljem probija. Veronika, mir tebi. Isuse iz Nazareta, ti nisi mrtav! Niko mi ne može ukrasti tvoj pogled koji me obuzeo! Niko mi ne može ukrasti ovaj tvoj lik! Isuse, ti nisi mrtav! Isuse, nisi mrtav! Isuse, ti nisi mrtav. Isuse, nisi mrtav. Oče naš. Oče naš. Koji na nebesima stoluješ. Koji na nebesima stoluješ. Budi volja tvoja. Budi volja tvoja. Ivane. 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 Ivane.
Smiri se, Mario iz Magdale. Smiri se, ženo Božja. Ivane, opet su zli duhovi u šljunju. A govorio sam ja. Govorio sam vam je gospodinu jednog dana kao nekoga uđu duhovi. Iz njega ne izlaze tek tako lako. Govorio sam, Ivane, mene niko nije slušao. Ma kakvi zli dusi, Petre. Mario. Ukrali su ga. Ona je samo iscrpljena. Ona već treću noć ne spava. Nju je gospodinova smrt najviše pogodila. Ona se nije odvajala od nje. Ivane. Ivane. Prijatelj moj. Molim te, Ivane. Molim te, reci ako znaš. Reci mi, Ivane. On je tebe sve povjeravao. Vidjela sam. Na času smrti. Tebi je povrijeo svoju majku, Mariju. A šta ću ti? Ivane. Molim te. Reci mi ako... Šta će ti reći, ženo Božja? Ovo je treća noć, kako ovdje sjedimo i molimo, klečimo. Učimo molitvu koju nas je gospodin naučio. A ti si. I njegova majka, Marija. I Saloma. Treba li otići do njegovog groba i pomazati njegovo strpo i jadno tijelo? To je. Kad je gospodin izdahnuo. Njegovo tijelo nije u grobu. Grob je otvoren. Kamen. Onaj veliki kamen. Sam je on u komadima. Nema stražara. Nema ih. Pred grobom su samo njihova. Njihovi. Njihova koplja. Njihovi štitovi. Kacige. Deke. Njihove sandale. Šta se mora da bude? Ne znam. Uvirila sam u grob. Plahta stoji kao da je tijelo u njoj. Ali tijela nema. A obrus? Obrus? Onaj koji je bio njemu oko glave. Stoji po strani. Anđeo! Gdje je anđeo? Anđeo sam u bijelu. Sjedi do uzglavlja u grobu. Čula sam glas. Kako nam je uvijek govorio o trećem danu i kako će nakon što ga ubio on opet biti živ. Živ. Isus je živ. Živ je. Naš gospodin je živ. Živ. Živ gospodin. Živ.
O Isuse moj. O Isuse moj, živi si. O svemoćni, o svesilni Isuse moj. Živ je. Živ je. Ivane! Ivane, gdje ćeš? U vrt Josipa iz Arimateje, do mjesta gdje je gospodin pokopan. Čekaj me, ide i ja s tobom, čekaj me! Ako si lagala jednu jedinu riječ, čuvaj me se. Čekaj me, Ivane! Ukrali Rimljani. Ili ove naše židovske izdajice. Na sve su oni spremni. A Isus... Isus je bio veliki prorok. Neponovljivi čovjek. On je uistinu Bog. Mesija, Sin Božji. Kako smo samo mi živjeli s njime, a da toga svjesni bili mi? Isuse moj, javi se, javi mi se, Isuse moj, reci da je sve ovo istina, javi mi se, dobri moj, Isuse, javi se, javi mi se. O, dobri moj Isuse, javi se, Isuse moj. O. Sanjala sam divan san. U njemu sam vidjela lijepa čovjeka slično mom ocu.
Ali kćeri, ti si od rođenja slijepa. Ti ne znaš kako izgleda tvoj otac. Kako možeš znati da je taj čovjek kojega se sanjala sličan njemu? Ma molim te, mama, ne prekidaj me. Ja sam tebi toliko puta rekla da znam kakav je bio moj otac. I da sam ja u svojoj sljepoći naučila gledati na drugi način. Ja do duše ne vidim očima, ali osjetim stvarnost. A usnu je najljepše. A onda vidim kao i ti, kao i sva druga djeca koja vide. Najljepša moja djevojčica. Bože moj, Bože moj, šta sam ti sagriješila? Čime sam te uvrijedila? Kad me ona ovoliko pati. Ester, ispričaj svojoj majci sad. Znam da znaš kako izgleda tvoj otac. Toga su dobrog čovjeka, koji je sličan mom ocu, zločesti Židovi i pokvareni Rimljani, osudili ni kriva ni dužna. I natovarili su mu na leđa teški drveni križ. I tjerali ga bičevima kroz naš Jeruzalem prema Kalvariji. Vojnici su ga pljuvali. Ljudi vikali da ga treba raspeti. Vojnici ga udarali. A on je samo šutio. Vidjela sam u snu kako se susreće sa svojom majkom. A ona je samo ponavljala: Sine moj, sine moj, onda je pritrčala neka djevojka i pružila mu je rubac da obriše svoje lice. A on joj vratio rubac i zahvalno je gledao, a i ona njega. A onda su vojnici zgrabili našeg susjeda Šimuna i zapovjedili mu da nosi njegov križ. Jer je on padao pod njim i jedva hodao. A Šimun, koji ne voli da mu tko zapovjeda i da radi što nije njegov posao, bez riječi je uzeo križ s leđa dobrog čovjeka. Ali Ester, to si jučer slušala, kad nam je o svemu tome pričao Ruf, sin Šimuna iz Cirene, pa ti se stvarno spomiješala sa snom. Da, mama, istina. No san je tekao dalje i u njemu je bilo nešto što nam Ruf nije ispričao. Da, a što? Dok su tog dobrog čovjeka na Kalvariji svlačili i dok je Rimljanin u ruci držao čavle i čekić, onako polugol, on se obrati Šimunu. Šimun, pronađi da ono djelog uz rupca i odlepite svoje nejako suzije djesne. Ona će obratiti Rimu. Koju Veroniku? Koju? Koju Veroniku? A on je samo rekao djevojku s rupcem. I tad sam se probudila, a pred očima mi je još lebdio lik dobrog čovjeka. A cijela je soba bila puna njegova razgovora s našim susjedom Šimunom. Kćeri moja, tvoj san je lijep. Netko ide našim dvorištem. To je težak i spor korak. Nije to nitko drugi. Dijete moje, ti si sva u tlapnji.
Koji koraci? Ja ne čujem ništa. Koraci su sve bliže. Pa to je naš Šimun. Meni ga šalje onaj dobri čovjek kojeg su ubili. Stvarno, sad i ja čujem, kao da je zatvorio ulazna vrata. Pa idi pred njega, mama. Šalom, najljepša moja Ester. Ti me, djevojčice, odmaraš. Šimuna iz Sirene, hoćeš li me dovesti djevojku s rupca? Ester, sine, pa takvi je na tisuće u Judeji i Jeruzalemu. Ali je samo jedna koja je Isusu iz Nazareta pružila svoj rubac. Ester, odakle ti sa to? Ko ti o tome kazivao? To jamačno s prozora svoje kuće nisi mogla vidjeti. Pa Šimune nisam mogla vidjeti jer sam od rođenja slijepa. Dobri čovjek kojeg su ubili, a kojem si ti pomogao nositi križ. Veli da me djevojka s rupce može ozdraviti, ali nju mi trebaš dovesti ti. Veroniku, ali... To je moja Ester sanjala. Šimune, ne zamjeri tu moju djevojčicu. Judita, meni je ovdje nešto čudno. Cijelu prošlu noć me nešto tjeralo, nije mi dalo mira. I na kraju kad sam pomislio da će mi za Veroniku da ću dovesti Veroniki djevo Ester Veroniku od rupca. I moju dušu se uvukla suda. A možda je to sve istina. Možda je to san koji moja djevojčica sanja cijeli svoj život. Srce mi govori da to sve ne može biti istina. Ali duboko u duši vjerujem da će Gospodin staviti svoje svete ruke na moje dijete. Šimune, dobri moj Šimune, molim te, pronađi djevojku s rupcem. Ester, iz ovih stopa idem po djevojku. Hvala ti moje Šimune. Dobri čovječe, sa sjevera moje i tvoje domovine, s Galileje i Nazareta, pogledaj na ovu malu i krhku Ester. Čula sam kako si jednom rekao samo dvije riječi. Talita kum. I djevojčica je mojih godina uskrsla. Ja te, Isuse iz Nazareta,
vidim boje i cvijeće. Molim te, Isus. Jesi ti ona krasna djevojka koju mi Isus usnu pokazao? Imaš li stvarno taj rubac? Ester! Ester! Uzmi ovaj moj Isusov rubac! To je sve što imam. Isuse moj, što su to joj radili?